Dakle, Austrija je među onim državama koje su, ja mogu reći na neki način, i države koje će imati najviše koristi zapravo od ulaska Hrvatske u Schengen, jer ulaskom naših u Schengen jača zaštita i šengenskih granica i cijeli taj paket zakonodavnih aktivnosti koje se moraju donijeti na razini Europske unije, sigurno da Hrvatska i Austrija imaju određene zabrinutosti kad govorimo o ruti koja ide preko Zapadnog Balkana do Hrvatske ili ta istočno-mediteranska ruta. Činjenica je da, a o tome smo već više puta javno govorili mi ovdje u Hrvatskoj, da ove godine je povećan broj ilegalnih migracija na svim rutama, pogotovo na ovoj istočno-mediteranskoj, gdje je porast negdje i do 193% prema zadnjim podacima. Što se tiče Hrvatske, i mi bilježimo porast, međutim, kad je u pitanju Austrija, velika većina migranata koji ilegalno ulaze u Austriju ne idu preko Hrvatske, već idu iz Srbije preko Mađarske i onda dalje prema Austriji. Međutim, problem postoji. Uostalom, zbog toga, kad govorimo o migracijama, ne kad govorimo o članstvu u Schengenu, i zbog toga imamo izvanredno vijeće u petak gdje će se raspravljati o cjelokupnom paketu migrantskih valova na sva tri smjera, dakle istočno-mediteranski, srednje-mediteranski i zapadno-mediteranski. I ja mislim da je, ne da mislim, nego i znam da je ovo bila poruka koju je Austrija uputila zapravo svima koji i sudjeluju i organiziraju taj sastanak ministara unutarnjih poslova sljedeći petak u Briselu, da se zapravo treba voditi računa o ukupnoj krizi sa ilegalnim migracijama. Dakle, ne samo srednja ili zapadno-mediteranska ruta, već i istočno-mediteranska ruta. A prema svim informacijama koje mi imamo i kad je u pitanju su naši kontakti sa komisijom, sa češkim predsjedništvom, o tome će biti govora. Dakle,